Eto ga. Pravo na tebe mi. Sam ti rekao djelo. Svi kako ne trpi. Plehovi preko ovoga pleha uskaču. Neka ću ti snima. Eno. Gdje? Evo ti ušao ovako onaj brijeg, ne može sad vidjeti. Ušao ovamo lijevo će izaći napravo. Znači ovako ušao ono će se bakuga javljati. Aha. Je li uravnio nama isto? Reci mi na stanicu gdje ušao dalje. Nije ušao dolje u ravni.